Dobro jutro. Danas bi malo govorio o domovinskom pokretu Miroslava Škore. Miroslav Škoro istaknuo je svoju kandidaturu za predsjednika države još prošle godine u ljeto. I onda je još bilo jasno da se radi u biti o projektu desnog krila HDZ-a s kojim se trebalo oslabiti Plenkovića. U ovim izborima to se sad i pokazuje, jer liste Miroslava Škore obiluju sa bivšim HDZ-ovcima koji su se tek prije tjedan, dva prije izbora sjetili da HDZ ne valja i pristupili su domovinskom pokretu. Uz to koalicija Miroslava Škore je sa Zekanovićem iz Hrasta i sa Hasanbegovićem, koji sad već ne znam kojoj je stranci i kako se uopće zove ta njegova desna frakcija nakon razlaza sa Bruno Mesić. No, za divno čudo, ta ekipa dobija čak 18 mjesta u Saboru. S time je moguće da će postati važan čimbenik u sastavljanju vlade, osim ako Europska pučka stranka ne naredi HDZ-u da ne može ići sa Škorom. No i sam Škoro je postavio takve uvjete da se HDZ mora odreći svoga predsjednika Andreja Plenkovića da bi mogli s njima koalirati. U ovoj situaciji kada SDP bude na izgled pobjedio, ali neće imati dovoljno da može oko sebe okupiti manjince i na taj način sastaviti vladu, vidjet ćemo što će se dogoditi. Ako se dogodi nešto slično 2003. godini, kada je Sanader imao mogućnost koalirati sa HSP-om, međutim on je odabrao HSLS i HSS koji su tada išli zajedno na listi i na taj način usmjerio hrvatsku politiku prema centru. Moguće da će se nešto slično dogoditi i nakon ovih izbora. Međutim, sada koji izbor ima Plenković? Koalicija na čelu sa Dalijom Orešković i sa obitelj Puljak i sa bivšim HNS-ovcima iz Fokusa već je izrazila da sa HDZ-om neće nikada pa ni onda. Koalicija okupljena oko stranke Možemo i Radničke fronte sigurno nije opcija koja bi mogla koalirati sa HDZ-om. S druge strane, domovinski pokret nije prihvatljiv za sadašnju politiku HDZ-a, stoga ostaje jedino velika koalicija. Hoće li se ona ostvariti odmah ili tek nakon idućih izbora, koji tak i tak neće ništa značajno promijeniti, osim da će moguće treće strane još dodatno ojačati, vidjet ćemo. Osobno mislim da je bolje da odmah dođe do velike koalicije, obzirom na sve izazove pred kojima smo suočeni i na izuzetno tešku situaciju koja nas očekuje idućih mjeseci zbog koronavirusa koji evo ponovno počeo odnositi žrtve i gdje imamo zvanične obavijesti od 50 do 80 ili 90 novo zaraženih svaki dan i gdje su mjere koje je propisao krizni stožer potpuno neadekvatne, jer vidjeli smo na primjeru Požege
da ljudi koji su se vratili iz Njemačke su zarazili negdje oko 50-ak osoba, ako ne i više, a nisu bili u samoizolaciji. To prerano i prejako otvaranje bude nas jako puno koštalo. Uz to, ekonomska situacija zbog jako slabog turizma bude se dodatno pogoršala, jer turizam vuče i sve ostale grane, naročito prehrambenu industriju. I Hrvatsku iduće mjesece čeka jako teška situacija. Stoga svako odlaganje sastavljanja vlade može nas dodatno koštati još više, jer tehnička vlada ne može donositi nekakve strateške i ključne odluke bez sabora. Stoga mislim da je najbolje da odmah u ponedjeljak HDZ i SDP priđu pregovorima oko sastavljanja vlade. Moj prijedlog je sličan kao što sam i 2015. godine predlagao. Dakle, podjela ministarstava pola-pola, s time da ako je ministar iz SDP-a, onda zamjenik ministra ili državni tajnik treba biti iz HDZ-a i obrnuto. I nakon 2 godine rotacija, tako da svi budu ravnomjerno zastupljeni u vladi i u donošenju odluka, i da konačno oba krila Saveza komunista Hrvatske preuzmu zajedno odgovornost za našu državu. Mnogi smatraju da to nije realno, no ja smatram da je to u ovoj situaciji jedino moguće i najbolje rješenje.